branili doktorsku disertaciju iz istorije, a možete da se bavite medicinom jer vas interesuje medicina i napišete nekoliko tekstova iz oblasti medicine, ne možete postati ekspert za medicinu. To se zove nadrilekar onda, je li tako? To što vi volite islamsku umetnost ne znači da ste ekspert za islamsku umetnost. Ja volim lepu književnost, ali nisam ekspert za lepu književnost, je li tako? Ja se uz dužno poštovanje opet ne slažem s vama. Ono o čemu vi ovdje govorite su dva bliska polja u društvenim znanostima. Naime, filolozi mogu čitati natpise, a povjesničari mogu objavljivati članke u profesionalnim časopisima, a to onda pregledavaju njihovi kolege i to znači da oni zapravo prelaze u jedno ekspertsko polje prilikom provjere. Naravno, to je sasvim drugačija situacija nego ako netko hoće postati liječnikom ili nuklearnim inženjerom. Ja sebe smatram vrlo dobro kvalificiranim na području islamske, odnosno povijesti islamske umjetnosti, otomanskim studijima i kao kulturološki povjesničar. Ja mislim da je zapravo i prirodno produženje moje karijere baviti se i materijalnom kulturom jedne konkretne regije. Kao stručnjak za dokumentaciju ja znam na koji način prikupljati podatke, kako ih sistematizirati i kako izvlačiti određene zaključke iz njih. Ali vi ste se u ovom vašem ekspertskom izveštaju afirmisali isključivo kao fotoreporter. Mi nemamo nijedno stručno objašnjenje vrijednosti nekog uništenog kulturnog objekta. Kom arhitektonskom stilu on pripada, šta karakteriše taj stil, ko su majstori, graditelji i tako dalje. Vi to nigde niste ovdje naveli da mi prepoznamo u tome vašu stručnost. Vi ovdje navodite vaše fotografije i vidimo da ste jedan osrednji fotograf koji krene naput pa zaboravi blic, pa ne može da snimi nešto u uslovima gdje nema dovoljno posvetljenja. I znate da slušate priče slučajnih prolaznika. Vi ste dakle ekspert za fotografiju osrednjeg nivoa i ekspert za slušanje priča slučajnih prolaznika, je li tako? Pogrešno. Ja bih rekao, prvo, ako pogledate moj izvještaj, jedna od stvari koju ja u vezi sa svakim spomenikom radim je da navodim izvore, bibliografiju, gdje se mogu naći daljnje informacije o određenoj građevini u smislu njezine povijesti, arhitektonskih planova, predratne fotografije i tako dalje. Ono što svaki istraživač u društvenim znanostima radi, a posebno na području povijesti arhitekture, je kombinacija izvora iz knjižnica sa istraživanjima na terenu. Dakle, uzimate sve objavljene informacije o nekoj građevini, sve predratne fotografije, poslijeratne fotografije i na osnovi toga izvlačite određene zaključke. Bez pretrage bilo bi jako teško ustanoviti, odnosno identificirati teško oštećenu zgradu. Morate naime raspolagati takvim informacijama. Izjavili ste u glavnom ispitivanju da ste imali svega mjesec dana za rad na terenu kad ste od tužilaštva dobili projektni zadatak da sledom optužnice protiv mene podignute istražite razaranje kulturnih objekata u Bosni i Hercegovini, je li tako? Svega mjesec dana.
Da, moj terenski rad u srpnju 2002. godine je trajao otprilike mjesec dana. Međutim, pisanje izvještaja je potrajalo puno dulje od toga i to upravo zato što sam morao ocijeniti sve informacije koje sam donio sa sobom, dakle ne samo moje fotografije, nego i fotografije iz drugih izvora, objavljene podatke, a prije nego što mogu doći do bilo kojega zaključka, moram sve to unijeti u bazu podataka, moram iz toga izvući određene statističke podatke i tek onda sam bio u stanju napisati izvještaj. Tako da je to sve skupa trajalo daleko dulje od mjesec dana. Što se pak tiče terenskog rada, na nekim područjima, na primjer u Mostaru ili u pregrađima Sarajeva, ja sam odlazio na teren i prikupljao određenu dokumentaciju. U drugim prilikama, kada sam bio u Bosni i Hercegovini, a to nije bilo na zahtjev tribunala, imao sam dakle i podatke od tada, za neke od tih podataka sam unio u svoj izvještaj. To sam također spomenuo. Za ovih mjesec dana vi niste uspjeli da dođete na sve lokacije koje ste obradili u izvještaju, je li tako? Neke lokacije ste posebno obradili na osnovu tuđih podataka. Correct. Da. Dobro, kad ste dobili projektni zadatak, dobili ste i tekst optužnice protiv mene podignute, je li tako? Zapravo nisam. Ja sam dobio popis općina koje treba obraditi. A niste nikada dobili tekst optužnice koja je protiv mene podignuta? Koliko ja znam, postoji nekoliko verzija optužnice. Ja sam vidio najnoviju verziju optužnice na web sajtu tribunala, no u svrhu pisanja mojega izvještaja jedine informacije koje su mi bile važne bio je zadatak da se obuhvate neke općine, a neke druge ne. Zapravo, ako pogledate pobliže uvodu u moj izvještaj, vidjet ćete da je početni zadatak imao puno više ograničeni broj općina, a tek kasnije se proširio na jedan dulji popis. A da li ste bar usmeno saznali da je protiv mene optužnica podignuta i za navodne zločine počinjene na području Republike Srpske Krajine, koje su sada pod hrvatskom okupacijom? Da, to je opće poznato. Pa je li vam palo na pamet da pitate zastupnika optužbe zašto se vaš projektni zadatak ne odnosi i na ta područja, a ne samo na područja Bosne i Hercegovine, jer su i tamo uništavani spomenici kulture, pogotovo verski objekti? Nešto ranije u glavnom ispitivanju postavljeno mi je pitanje, čini mi se da ste ga baš vi postavili, u vezi s ovim baš. Činjenica je da je tužitelj, kada je prvi put stupio u kontakt sa mnom, tražio da se napravi izvještaj vještaka i tada je od mene traženo da li mogu napraviti jedan takav i za hrvatske općine. Ja sam rekao da ja nikada nisam radio nikakve terenske poslove u Hrvatskoj, te su nakon toga oni odlučili da svoj izvještaj ograničim na one općine gdje jesam odlazio na teren u Bosni, tako da tužiteljstvo ne bi moralo plaćati troškove još mjesec dana terenskog rada. Dakle, jedini razlog zbog čega nisam obrađivao Hrvatsku je činjenica što tamo nisam obavljao nikakav terenski posao. Pa uvijek jednom treba početi sa obavljanjem terenskog posla, valjda je za vas to bilo dovoljno interesantno kad čujete da
Optužnica obuhvata i područje Republike Srpske Krajine koje je Hrvatska okupirala